Dok svekar pogleda naš zadnji video i dok se muž vrati iz sinove škole, pripremit ću nam kafu. U kafi ćemo uživati vani. Kao što sam obećala u jednom od prethodnih videa, pokazat ću vam svoje kućne biljke i stvari koje smo mi napravili dolaskom u naš novi dom. Sjećate li se graška kojeg sam trebala ubrati? Pogodite koga je ubrao i donio. Svekar odlazi kući, a muž na posao. Grašak treba očistiti. Za sada ću samo istresti iz vrećice.
Čišćenje doma nikada ne obavljam sve za jedan dan, nego u skladu sa svojim drugim obavezama i svaki dan po nešto dočekujem. Na taj način kuća se ne zapušta. Prva stvar koju ću vam pokazati su ove naše podprozorske daske koje smo napravili od obične daske koju smo imali. Prethodno očišćene, obrušene i premazane bojom. Ideju sam našla na Pinterestu, a muž je kao i uvijek moje ideje kao totalni amatir pretvorio u djelo. Ovaj mini spatifilum je prva biljka koju vam pokazujem i on ovako obori listove kada preskočimo njegovo zalijevanje. Staklenka obložena konopcem služi kao posuda za posuđe. Jednu običnu letvicu na koju sam stavila male eksere sam ofarbala i postavila na zid i služi kao držač. Kuhinski zid bez obloge je odličan za isprobavanje raznih dekoracija, kao što je ovaj uokvireni iftarski jelovnik, po ideji jedne divne žene Hane. Uz malo vrućeg ljepila, konopca, kafe i mog crtanja, ovi okvirovi su dobili novo ruho i svoje mjesto u kuhinji. Ovaj crtež se dopao mojoj rodici koju sam obećala isti takav čim pronađem vremena. Na okvir sam zalijepila konopac sa vrućim ljepilom, list papira sam premazala kafom, osušila i crtala po želji. Ovaj sam malo spalila i ideje sa kafom i paljenjem je sinova iz škole sa časa likovne kulture. Obična vreća koju sam oprala i povezala oko saksije joj je dala novi izgled. Zalijevanje biljaka kada god je moguće obavljam odstajalom vodom i prihranjujem sa tečnim gnojivom jednom mjesečno. Ovaj put sam koristila vodu iz česme jer prethodno navedenu nemam dostupnu trenutno, a biljkama je hitno potrebno osvježenje. Takva voda nije dobra za biljke i ne preporučujem. Sljedeća nezahtjevna biljka koju zalijevam je juka, takozvana drvo života. Mini spatifilum sam prethodno poprskala po lišću što često radim ljeti svojim biljkama, no danas nemam vremena za sve to isto napraviti. Sada ću ga samo zaliti sa tekućim gnojivom i vodom.
Ovo je zamija, biljka koju imam 4 godine i druga zamija u našem domu. Prvu možete vidjeti na mom starom videu i nisam je mogla spasiti od nebrigi koju je dobivala u supermarketu. Još jedan mini spatifilum. Od njega sam razmnožila prethodni koji ste vidjeli, a on i zamija se nalazi na stalku za cvijeće kojeg je napravio moj muž po sličnoj ideji koju sam pronašla na Pinterestu. Link vam ostavljam u opisu videa. Moram naglasiti da nije stabilan za porodice sa malom djecom, niti mjesta gdje se često prolazi. Ovaj stalak je muž također napravio i mojoj mami jer joj se jako dopao. Mjere stalka smo uzimali po svojoj želji i nemamo ni jedan video zabilježen kako smo to radili. Tri reznice ove kućne loze latinskog naziva Cissus rombifolia sam dobila od mame. Nakon što je nekoliko dana bila u vodi i pustila žilice sam je posadila u zemlju. Sljedeća biljka koju imam je ova areka iz porodice palmi. Vrsta koju imam je Šamadorea. Ona je imala svoje prvo cvjetanje ove godine. Ima 2 oštećena lista koja ću odstraniti. Ovo je strelicija, ujedno i moja omiljena biljka još od školskih dana. Kupovinom sam dobila 2 i podijelila ih u 2 saksije. Nedavno sam morala ukloniti nekoliko listova sa oba dvije biljke jer smo ih slomili tokom radova u kući. Strelicija ima nekoliko vrsta. Ova moja podsjeća na drvo banane i traži veoma mnogo svjetla. Oba dvije biljke su pokazale svoj novi list, a pucanje listova joj je prirodni mehanizam kako bi se spasila od jakih vjetrova u prirodi. Sljedeća biljka koju imam je Sansevieria, od koje sam razmnožila toliko mnogo biljki u prošlosti, nju sam dobila od mame prije nekih 9-10 godina. Ona također ima ukras na saksiji od vreće. Ovu palmu sam dobila od sestre koja kaže da nju biljke ne vole jer joj sve uginu. Još jedna Sansevieria koju sam razmnožila od moje stare biljke.
Sansevieria je toliko otporna i jednostavna biljka za održavati čak i za one koji nemaju mnogo slobodnog vremena. Ovaj spatifilum traži često zalijevanje, inače ovako obori lišće. Nakon zalijevanja za nekoliko sati će opet uspraviti svoje lišće. Vidjet ćete to kasnije. Dobila sam ga od svojih prijateljica kao rođendanski poklon zajedno sa ovim stalkom za cvijeće. Kao što vidite, još jedna biljka koju imam je ovaj bambus, a sve drvene police u kupatilu, ove tegle i držar za peškir je napravio moj muž po mojoj ideji koju sam pronalazila na Pinterestu. Kuhinjski i sto u dnevnom boravku smo također napravili mi, što ste mogli saznati u prethodnim videima. U jednom videu ranije sam ispričala da sam čak skoro sve navlake za jastuke napravila ja, kako u kući tako i na našoj vrtnoj ljuljašci. Još jedna biljka koju posjedujem je takozvana božićna zvijezda i nalazi se u prizemlju. Tek izlazi iz svog stanja mirovanja i mraka u kojem je morala biti neko vrijeme. Ovaj sto u sinovoj sobi je također napravio moj muž po mojoj ideji koju sam pronašla također na Pinterestu. Ovakve identične ćemo napraviti i u spavaćoj sobi kada pronađemo slobodnog vremena. Krevet smo useljenjem u dom napravili od paleta, laminata i letvica po ideji sa Pinteresta i ne razmišljamo ga zamijeniti još uvijek. Kopar još uvijek nije suh. I ideja sa Pinteresta također. Biljke koje smo nabavili su odlične, ali i na biljke koje smo mi uzgojili smo naročito ponosni.
Vidite kako je s patifilom uspravio svoje lišće. Sljedeće jutro uz kafu smo očistili grašak. Da, pa dosta. Ja volim ovako oblačno vrijeme. Volim vrijeme poslije kiše. Kišu sam nešto uvijek voljela. I nisam ni ljubitelj, iskreno, ni previše toplog vremena. Volim toplo vrijeme, ali ne volim previše toplo. Onako kad na more idemo, najviše volim u julu kad odemo, kad nije puno toplo. Mislim da bi mi bilo lijepo i u septembru da odemo. Toliko mi Taj dan sam očistila suhe dijelove sa biljaka i očistila korov oko njih. Onda je počela padati kiša, pa sam se sakrila ispod balkona i čistila korov iz ovih posuda gdje se nalazi povrće.
onda je kiša počela padati jače i napustila sam svoje obaveze. Nakon kiše se opet pokazao divan sunčan dan i poslije kafe ću obaviti još posla. I opet kiša. Vrijeme je jako nestabilno ovih dana, a ja želim prije Bajrama da završim svoje obaveze u vrtu. Ubrala sam salatu. Prije kafe ću spakovati ovaj grašak u zamrzivač.